Štab za vanredne situacije Republike Srpske donio je zaključak o ograničenju okupljanja u vjerskim objektima. Preporučuje se crkvenim vlastima da svoja bogosluženja i druge bogoslužbene radnje prilagode u skladu sa mjerama prevencije širenja novog virusa korona. U arhijerejskom namjesništvu Gradiškom kažu da nastoje da se pridržavaju uputstava i preporuka, ali isto tako da ne mogu zabraniti dolazak u crkvu, te da je to stav slobode i volje svakog vjernika. Mi u našoj crkvi, u našem namjesništvu, naravno, dobijamo uputstvo i od više crkvene vlasti, ništa ne radimo bez blagoslova nadležnog episkopa i naravno mi smo u stalnom kontaktu i tako i Gradiško namjesništvo i svi i ostala namjesništva u našoj eparhiji djeluju u smislu da je crkva otvorena, da mi u crkvi ne sada, nego uvijek smo tešili ka tome da kroz higijenu koja je itekako potrebna za svakog pojedinca i za svaku ustanovu, možda to činimo sada još u pojačanom smislu, a vjernici dolaze u crkvu, redovno se odvijaju bogosluženja, pričešće stvar vjernika. Vi ne možete kroz pričešće da to materializujete kao nekakvu stvar gdje da li vjernik sada pristupa svetoj čaši kao vjernik ili on to čini iz nekog pomodarstva ili eto što je to sada u trendu. Ako je to vjernik, onda je to za njega svetinja. Ako je svetinja, ona ne može ničim biti onda unišena i umanjena. I tako mi vjernici pristupamo tome. Onaj ko nije vjernik, ko sumnja u to ili ko se plaši toga, to je opet njegovo pravo i njegova sloboda. S obzirom da je ovo vrijeme vaskršnjeg posta da se vjernici pričešćuju, arhijerejski namjesnik Gradiški kaže da se ranije odlazilo samo kod onih vjernika koji su nemoćni i bolesni u njihove domove da ih pričestimo. A sada tražite svešnika da ide od kuće do kuće pričestivati vjernika iz nekih razloga, preventivnih ili straha, onda je po meni bolje da takav, ako je on kolebljiv vjernik i toga se plašio, ne bolje da sačka to vrijeme, neka sjedi u kući, kako tamo zakon kaže, ostanite u kući, umirite se, kad prođe ta pandemija, bit će još pričešće, Bože moj, nije kraj svijeta, pa pričešćete za neki drugi post ili kad to već bude. Ne treba od toga praviti sada dramu, da sada trebate uključiti svešnike da po cijeloj parohiji hoda i svaku pojedinačno pričešće. Onda se postavlja pitanje, pa šta predstavlja ona častiša pričesna, kad tamo kaže umoliti sa strahom Božijim i sa vjerom pristupiti. Ako pristupate sa strahom Božijim i sa vjerom, onda je to za vas sveta tajna. Ako ne, onda ja, moj savjet je možda za takvi da se strpe malo, evo neka ispoštuju zakon, kako kaže zakon, ostanite u kući, sačekajte da prođe ta pandemija, nije to vječno i trajno. Arhijerejski namjesnik Gradiški kaže da vjernici dolaze u crkvu istina manje nego ranije. Crkva je otvorena od jutarnjeg do večernjeg bogosluženja, te se crkveni život u Gradišci odvija normalno kao i ranije.